Drage učenice i dragi učenici, dobrodošli na nastavu povijesti. Ja sam Sonja Bančić, a tema današnje video lekcije jest tehnološki napredak u srednjemu i ranome novom vijeku. Nakon što odgledate video lekciju i riješite sve zadatke, moći ćete opisati kako je razvoj poljoprivrede utjecao na porast broja stanovnika, objasniti kako je razvoj trgovine doveo do širenja robno-novčane privrede, nabrojati nove izvore energije, nova oružja i vojnu opremu, usporediti izgled i funkciju dvoraca od 10. do 15. stoljeća, ocijeniti važnost prvih sveučilišta, razdoblja humanizma, Gutenbergova tiskarskog stroja i inkunabula u širenju obrazovanja, te imenovati najznačajnije znanstvenike i njihova otkrića i izume. Tijekom video lekcije potrebno je pratiti upute za rad. Potrebno je pripremiti pribor za pisanje, bilježnicu, udžbenik te pametni telefon koji vam je potreban kod skeniranja QR kodova. U svakome trenutku možete zaustaviti video lekciju kako biste riješili zadatke, ponovili gradivo ili nešto zapisali. U prošloj video lekciji bavili ste se križarskim ratovima. Križarske ratove ćemo ponoviti tako što ćete u bilježnici nacrtati tablicu u kojoj ćete razvrstati njihove pozitivne i negativne posljedice. Zadatak možete riješiti uz pomoć udžbenika. Ja ću spomenuti samo jednu, ali vrlo važnu posljedicu križarskih ratova koja je u tijesnoj vezi s tehnološkim napretkom, a to je širenje ideja, ljudi i dobara između Europe i Istoka koje je trajalo tijekom križarskih ratova i nastavilo se nakon njih. Tehnološki napredak u srednjem i ranom novom vijeku promatrat ćemo kroz razvoj poljoprivrede, kroz razvoj trgovine u gradovima, kroz pojavu novih izvora energije, kroz razvoj dvoraca, oružja i vojne opreme, te razvoj novih ideja i izuma. Promotrit ćemo graf koji nam prikazuje približen broj stanovnika u Europi u određenim godinama. Primijetit ćemo da je 650. godine u Europi živjelo oko 18 milijuna stanovnika, dok je 1000. godine živjelo oko 38 milijuna i 500 tisuća. Dakle, između 650. i 1000. godine u Europi je došlo do porasta broja stanovnika za oko 20 milijuna. Što je bio uzrok porasta broja stanovnika od 7. do 10. stoljeća? Na to pitanje dobit ćemo odgovor kroz nekoliko minuta. Od 10. stoljeća prestaju provale Barbara, te se ratovanje svelo na najmanju moguću mjeru. U to se doba razvijaju nove metode obrade zemlje, a najuspješnija je bila metoda tropoljnog sustava koja je naslijedila klasični dvopoljni sustav. U novom tropoljnom sustavu obradivo je tlo podijeljeno na 3 polja na kojima se je sađenje mijenjalo tijekom trogodišnjeg ciklusa. 2 polja su se obrađivala, a jedno je ostavljeno da se odmara, na ugaru. Tropoljni sustav uz uvođenje teškog pluga unaprijedilo je poljoprivrednu proizvodnju. Teški plug raskopavao je tlo do dubine korijena i prevrtao ga, a ralo kojim se zemlja orala postalo je željezno, čime se lakše prodiralo u zemlju. Kotači na plugu olakšavali su kretanje. Moderna konjska zaprega, koja je uključivala konjski ovratnik u kombinaciji s korištenjem željeznih potkova, dovela je do zamjene vola konjem kao glavnom životinjom za vuču. Upotreba željeznih potkova bila je veoma važna i u poljodjelstvu i u prijevozu, jer je omogućila da konji obavljaju teže poslove. Dakle, razvojem poljoprivrede, do kojeg je došlo uvođenjem novih tehnologija, dolazi do povećanja broja stanovnika od 7. do 10. stoljeća za oko 20 milijuna. Od 10. stoljeća počinje procvat europske trgovine. Gradovi koji su se nalazili na trgovačkim putovima i na obalama Sredozemnog mora postali su važnim trgovačkim središtima. Najjače trgovačke sile europskog Sredozemlja bile su Dženova i Venecija. Venecija je bila poznata po prijevozu križara u Svetu zemlju. Nakon križarskih ratova još je ojačala i proširila svoj utjecaj. Na zemljovidu možete vidjeti ljubičastom bojom označena područja trgovačkog utjecaja Venecije i narandžastom bojom Dženove. U srednjemu vijeku trgovci su se počeli udruživati zbog zajedničkih interesa. Ta su se udruženja nazivala gildama. Najveće udruženje trgovaca bila je Hanza, nastala u 14. stoljeću od trgovaca iz više od 100 gradova s područja od Sjevernog do Baltičkog mora. Na zemljovidu možete vidjeti područje trgovačkog utjecaja Hanze označeno zelenom bojom. Razvojem trgovine europski su gradovi silno ojačali. Trgovci su razmjenjivali svoje proizvode na gradskim sajmovima. Sve se više u trgovanju koristio novac koji postaje mjerilom bogatstva. Otvaraju se banke prvo u Italiji, te se razvija bankarstvo. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste promotrili sliku talijanski bankari u 14. stoljeću te odgovorili na pitanje.
Kakvim novcem raspolažu osobe sa slike? Istražite na internetu kad se u Europi počeo rabiti papirnati novac. Novi izvori energije uključuju prvenstveno energiju vode i vjetra, što je dovelo do razvoja vodenica, vjetrenjača, plimnih mlinova te visokih peći za proizvodnju sirovog željeza. Vodenice, vjetrenjače i plimni mlinovi, kao što i sama riječ kaže, prvenstveno su mlinovi za proizvodnju brašna, a naknadno imaju i druge funkcije. Vodenice pokreće voda, vjetrenjače vjetar, a plimni mlin pokreće plima i oseka. Zanimljivost je da je hrvatski znanstvenik Faust Vrančić, koji je živio od sredine 16. do početka 17. stoljeća, a pripisuju mu se izum padobrana koje on zapravo usavršio i plimni mlin. U razvoju tekstilne industrije glavnu su ulogu imali tkalački stan za izradu platna te kolovrat kojim se prela vuna. Dvorci su bili mjesta stanovanja plemića i kraljeva. Bili su građeni za obranu, ali i kao pokazatelji moći i bogatstva. Dvorci su tijekom stoljeća mijenjali svoj izgled i funkciju. Oko 1000. godine dvorci su bili građeni od drva. Bili su okruženi drvenom ogradom, a nalazili su se na uzvisini iznad sela. Krajem 12. stoljeća drvo je bilo zamijenjeno kamenom. Kamen je izdržljiviji i ne može se zapaliti. Dvorcima su tada dodane i kule radi bolje obrane. Od 14. stoljeća dvorci su se povećali. Zidovi su im tada ojačani, a dodane su im i okrugle kule zbog bolje obrane. I sam prostor za stanovanje jako se povećao i postao ugodniji za život. Dvorci su uvijek u sebe imali lokalno selo, koje ih je opskrbljivalo hranom. Kad su se u 15. stoljeću vojske počele koristiti topovima, zidine dvorca gotovo su potpuno izgubile svoju obrambenu ulogu. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste uz pomoć crteža objasnili razvoj dvoraca od 10. do 15. stoljeća. Stremen, samostrijel i top tipični su primjerci srednjevjekovnog i rano novovjekovnog naoružanja. Stremen je kineski izum koji se proširio Europom. To je željezni prsten u koji se stavlja noga prilikom penjanja na konja i u kojem noga ostaje tijekom jahanja. Stremen omogućava bolju ravnotežu konjanika i ostanak na konju prilikom borbe. Evropljani su konjici dodali nova dva izuma, ostruge i uzde. Ostruge ili mamuze služe konjaniku za podbadanje konja. Uzde su kožne vezice kojima se konj usmjerava, vodi i zaustavlja. Samostrel je možda najznačajnije oružje srednjega vijeka. Iako su ga poznavali i Rimljani i Kinezi, nikad kod njih nije doživio toliku popularnost kao u srednjemu vijeku, kad je usavršen. Iako su barut i vatreno oružje kineski izumi, čini se da je top europski izum iz 14. stoljeća. Izumom topa potpuno se promijenio način ratovanja. Od opsade dvorca prešlo se na borbu na otvorenom polju. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste na poveznici ili skenirajući kod pristupili kvizu kojim ćete provjeriti svoje znanje vezano uz oružje i vojnu opremu srednjega i ranoga novog vijeka. Razvojem obrta i trgovine nametnula se potreba za svjetovnim obrazovanjem. Krajem 11. i početkom 12. stoljeća osnivaju se svjetovne škole iz kojih će se razviti sveučilišta. Prvo sveučilište u Europi osnovano je u Bolonji u Italiji krajem 11. stoljeća. Oko 1200. godine osnovano je sveučilište u Parizu. Prvo hrvatsko sveučilište osnovano je u Zadru 1396. godine. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste promotrili zemljovid na kojem su prikazana sveučilišta osnovana do 14. stoljeća i sveučilišta osnovana u 14. i 15. stoljeću. Promotrite zemljovid i odgovorite na pitanje. U kojoj je današnjoj državi u kasnom srednjem vijeku bilo najviše sveučilišta? U razvijenom i kasnom srednjem vijeku jača građanski sloj. Bogati trgovci i obrtnici imali su i novaca i interesa za nove ideje i potrebe koje je nametao tadašnji život. Građani se, umjesto samo Bogu i crkvi, okreću ovozemljskom životu i svemu što je on pružao. Pristaše novog pogleda na život zvali su se humanistima, a pokret humanizmom. Nastaje u Italiji početkom 14. stoljeća. Humanisti su proučavali antičke pisce, govornike, filozofe i povjesničare. Čovjek je došao u središte zanimanja znanstvenika i umjetnika, koji su stvarali potaknuti novim idejama. Sredinom 15. stoljeća Nijemac iz Mainza, Johannes Gutenberg, konstruirao je tiskarski stroj. Tiskarski je stroj toliko bitan izum da mnogi povjesničari godinu izdanja prve tiskane knjige Gutenbergove Biblije 1455. uzimaju za označavanje kraja srednjega i početka novoga vijeka.
Tiskarski je stroj imao ravnu bazu s okvirom za metalna slova. List papira otisnuo bi se na tintom namazana slova te izvadila tiskana stranica. Gutenbergovu Bibliju nazivamo inkunabulom, odnosno prvotiskom, kao što nazivamo i sve druge knjige tiskane do 1500. godine. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste razmislili i odgovorili na pitanje: kako je izum tiskarskog stroja utjecao na pismenost ljudi? U Hrvatskoj su se knjige počele tiskati ubrzo nakon izuma tiskarskog stroja. Prva tiskana knjiga u Hrvatskoj bio je Misal po zakonu Rimskoga dvora, nastao 1483. godine. Sada ćete zaustaviti video lekciju kako biste pogledali video zapis kojem ćete pristupiti putem poveznice ili skenirajući kod. Nakon što pogledate video zapis, onda ćete putem poveznice ili skenirajući kod pristupiti kvizu kako biste provjerili svoje znanje. Sad ćete opet zaustaviti video lekciju kako biste na poveznici ili skenirajući kod pristupili tekstu o Ottavijanu Petruciju. Nakon što pročitate tekst, onda ćete na poveznici ili skenirajući kod pristupiti kvizu kojim ćete provjeriti svoje znanje. Nakon toga odgovorit ćete na pitanje: kako je izum notnog tiska utjecao na popularnost umjetničke glazbe? U srednjem vijeku bilo je prihvaćeno geocentrično učenje. Smatralo se da je Zemlja u središtu svega i da se Sunce okreće oko nje. Na prijelazu iz 15. u 16. stoljeće, na osnovi proučavanja antičkih spisa i matematičkih izračunavanja, poljski znanstvenik Nikola Kopernik došao je do zaključka da se Zemlja okreće oko Sunca, a ne Sunce oko Zemlje, kako se dotad vjerovalo. Odbačeno je geocentrično učenje, a prihvaćeno novo heliocentrično učenje. Mnogi znanstvenici toga doba zbog svojih istraživanja i otkrića bili su optuženi za herezu, to je krivovjerje, i suđeno im je pred inkvizicijskim sudom. Takva je sudbina zadesila italijanskog znanstvenika Galilea Galilei. Zalaganje za Kopernikov sustav kao jedini točan i istinit dovelo je Galilea u sukob s crkvenim naučavanjem, pa mu je odlukom inkvizicije 1616. godine bilo zabranjeno naučavanje da se Zemlja giba oko Sunca i da je ono središte svijeta. Iako je obećao da će odustati od svojeg uvjerenja, nije mogao, potaknut otkrićima do kojih je došao, odustati od znanstvene istine. Galileo Galilei najpoznatije je po izumu teleskopa, odnosno dalekozora kojeg je okrenuo prema nebu i otkrio mnoge nebeske pojave. Sad ćete zaustaviti video lekciju kako biste ponovili gradivo usvojeno tijekom današnje video lekcije. Odgovorit ćete na sljedeća pitanja. Što je sve utjecalo na porast broja stanovnika od 7. do 10. stoljeća? Što postaje mjerilom bogatstva razvojem trgovine i gradova umjesto zemlje? Nabrojite nove izvore energije srednjega vijeka. Kako se mijenjao izgled i funkcija dvoraca od 10. do 15. stoljeća? Nabrojite nova oružja i vojnu opremu koja se pojavila u srednjemu vijeku. Kad i gdje se osnivaju prva sveučilišta u Europi? Koje promjene u pogledu na svijet donosi humanizam? Kako je Gutenbergov tiskarski stroj utjecao na širenje obrazovanja? Kako se naziva prva hrvatska inkunabula? Navedite najvažnije znanstvenike i njihova otkrića i izume ranoga novog vijeka. I na samom kraju, na poveznici ili skenirajući kod, pristupit ćete izlaznoj kartici i tako procijeniti svoje razumijevanje današnje video lekcije. Evo i popisa korištenih izvora. Na kraju još jedne video lekcije srdačno vas pozdravljam i želim puno uspjeha u daljnjem radu.